Putovanje snova, nezapamćeno za nas, bilo nam jako lijepo, organizacija perfektna. Radujemo se sljedećem putovanju sa ovom travelerom. Za vodiči, sve su bilo sve na nivou, više nego od očekivanja. nešto ćemo korigirati. Vidjeli smo puno toga, doživjeli pre dobro, stvarno ovoga smo čuli, energije, da ovoga stvarno iznad svih naših očekivanja.